Digital Product of the Year. Ovdje sam uz dobitnika iz ekipe Vojo, naravno samo si ti Antun ovdje, evo čestitke prije svega. Koliko je dugo trebalo razvijati ovaj projekt, budući da naravno televizija je takva kakva je, ali trebaš imati naravno dodatne platforme na kojima ćeš gledateljima ponuditi neki novi sadržaj, nešto više nego što se emitira na televiziji? Gle, ekipa je radila 6 mjeseci, ali ko da je bilo 6 godina. Znači zapravo još manje vremena. Zvuči kao 6 godina. 6 mjeseci, dan, većinu noći, dok nismo to negdje krajem kolovoza izbacili van. Usluga je gore, projekt je gotov, sad kreće biznis dio priče sa ciljevima koje smo isto ostvarili, tako da... Zapravo znači zvuči sve dosta dobro, a još nije 12. mjesec. Gledajte, prije Svetog Nikole smo riješili ciljeve, tako da... Znači, bit će poklona za Svetog Nikola. Ovaka čizma. Reci mi, kakvi projekti su u planu? Stalno nešto novo se nudi iz mjeseca u mjesec, sadržaj raste. Evo i kroz televiziju se dodatno promovirate, jednako tako i na društvenim mrežama. Što se sad novo planira? Gledajte, da, mi nastavljamo sa svim, plus za sljedeću godinu širimo se u regiju, znači cijela priča sa Adriom postaje još veća, bit ćemo uskoro u nekim državama u regiji i negdje tamo, neću sad reći točno kada, ali ide Vojo Original, dakle Vojo Original produkcija. Nekad tijekom sljedeće godine će biti live u Hrvatskoj, a i u Adria regiji, tako da... Balkan OG, to je to. Biće do 9. mjeseca da riješimo sve.